Super je bar što još igramo ABA ligu. Da naši klubovi ne igraju ABA ligu, to bi bio veliki problem. Da, baš na tu temu bila započela s Golemcem, bio je prije koji tjedan ovdje, jer prijašnja struktura Saveza je rekla da im se ne sviđa što hrvatski klubovi igraju ABA ligu, ali šta drugo ćeš igrati? Znači, ostaje ti Hrvatska liga gdje nemamo tu konkurentnost, nemamo... Jednostavno nije dovoljno jaka liga i uostalom kako ćeš kasnije prodati igrača. ABA liga ti je jedini ono izvor gdje možeš ono... Tako je. Em prodat nekoga, em vidjet gdje si, što si. Pa ne, koji god rezultat bio na kraju. Kad gledate iz perspektive gdje ćeš prodat i kad gledaš iz perspektive kako ćeš razviti mladog igrača. Da. Pa ili u interesu, bez uvrede prema bilo kojem neću, nijedan hrvatski manji klub, jer ja poštujem svaki klub, svakog trenera, svakog predsjednika, jer svi se bore sa određenim problemima. Znate? Jer nije lako danas. Ali kako ćeš prodati igrača kad scout, general manager ili neko drugi iz kluba koji ga želi uzeti vidi koja je razina protiv koje taj igrač igra. I onda shvatiš da si ti u trećoj brzini, oni su u šestoj tamo gdje treba ići. I to je jedno. Znači, bez ABA lige ne možemo razviti igrača. Što više mladih igrača, naših igra protiv Partizana, Zvezde, Budućnosti, Olimpije, pa po cijenu da izgubi. To je bolje za nas. I to je bolje za razvoj njegov i za danas, sutra, za reprezentaciju. Ali, da bi razvili kult reprezentacije, te igrače treba pratiti, komunicirati s njima, što individualni razgovori, što razgovori unutar kluba, kako ga voditi, kako usmjeravati, kako pomoć u stvari tom igraču. Znate, jer šta, ako ja ne pratim reprezentativca potencijalnog, on se povrijede u Poljskoj. A znamo svi da uvijek imaš negdje gdje nije dobar fizioterapeut ili doktor i napravi krivu diagnozu. Pa ja moram biti prvi taj koji će ga privući, da dođe, dovez ga u Zagreb, dat ga kod najboljeg doktora u Zagrebu, kod nas, da se liječi, tretira i sve ostalo. Znate, to sve to mora biti prema tome postavljeno. Ali opet da ne odem sad u širinu, ja mislim bez ABA lige ne možemo. Ne možemo vratiti razinu, znate. A što više mladih igrača igrati u ABA ligu je bolje. Pa bez daljnjeg. ABA liga ti je jedino, budući da ne igramo nikakva europska natjecanja. U Champions ligi u kvalifikacijama smo ispali. Priliku smo imali. Ovo je jedina nekako prilika gdje možeš vidjeti gdje si. Tako je. Tako je. Jer kažem, opet, i druga stvar, naši treneri. Da. Možemo pričati što ćemo, ali imate najboljeg trenera u Europi u povijesti. Vodi jedan klub. Partizan, Željko Obradović. Kad igraš po Željka Obradovića, mislim, užitak ti je. Prvo šta oni rade, kako se adaptiraju i svake utakmice na drugu utakmicu različito. Šta obrambeno, šta napadački, gdje ciljaju. Znači, ti učiš. Svaki dan učiš. Pa dođeš na gospodina Ivanovića Duška, pa je drugačije. Pa tako. Znači, te stvari su po meni izuzetno bitne. Ne možemo bez toga. U tome bi onda zapravo i mogli reći da Srbija prednjači bez daljnjeg. Naravno, imamo i mi NBA igrače, ali imaju i oni. Kao da nekako ipak drukčiji sustav kod njih funkcionira. I uvijek su uspješni. U regionalnoj ligi su uvijek u vrhu. Pa dobro, okej. Malo moramo ipak izuzeti Partizan i Zvezdu i svega ovoga. Dobro, to su dva veliki kluba. Novci u pitanju, veliki ugovor i naravno da onda možeš dovesti bolje igrača. Naravno, to su budžeti 10, 12, 14 milijuna eura. Mislim, to su stvarno budžeti strava i oni to ne bi mogli imati bez suporta države. Da, da. I sve u redu, ali opet i bez nekog tog suporta da je malo manji, opet su kompetitivni. A zašto? Jer njihova proizvodnja igrača, oni se bune, oni se među sobom bune da nije to toliko, da ne proizvode dovoljno i sve ostalo, da su pali. Pa možda malo, ali
Ja to toliko ne vidim, mislim, jer samo pogledate Euroligu, pa kad vidite koliko ima srpskih igrača u Euroligi. Ok, možemo reći da oni imaju 9 milijuna, mi imamo 4. Sve je to u redu, ali opet oni konstantno proizvode. Pa ti igrači, igravši u Partizanu, Zvezdi, igravši možda i u manjim klubovima, automatski odlaze vani i to je ono što nama fali. Što više igrača ode vani, imat ćemo veći profit i za reprezentaciju danas sutra. Jer igraju u boljim ligama, igraju s boljim igračima. Ne samo, jedna stvar je taktika trenera, ali ono što on sam prođe i što sam osjeti. I da vidi u kojim stvarima je on inferioran, šta mora popraviti u postsezoni da bi došao na razinu koja će mu omogućiti da ostaje vani. Znate, to je isto jako, jako važno. Bez toga ja mislim da teško možemo.